Ja vas sve od srca još jedanput pozdravljam. Kako reče naš Framarko, on je bio moj ministrant. Ante je bio onaj također našoj crkvi voditelj u Ljubotićim zbora od prvog dana. Čin je prohodao, u crkvu se preselio. Evo sad će mu biti ove godine ako Bog da mlada misa. Ivan Matić koji je napisao u pjesmu Moj školski kolega. Sve nešto mi poznato. Evo. Evo, želim također zahvaliti se Marku na pozivu. A, današnji čovjek nije potreban nikakve pameti. I današnji čovjek nije potreban nikakve nove velebne velike riječi. Današnji čovjek a, nije potreban, potreban ni nekog velikog znanja. Ljudi, nama treba svetost. I što sam god stariji, svaćam da ljudi koji imaju odliku i oblik svetosti a, su ljudi koji pokreću društvo, pokreću zajednice, pokreću samostane, pokreću obitelj i pokreću čovjeka i obraćaju i ogledalo su pravde i pravednosti i mira i radosti i sigurno. Samo jedna slika, recimo, evo da, da bi vi znali o čemu ja govorim, kad je majka Tereza jedan put putovala preko, jedno, preko Atlantika u zrakoplovu, onda je ušla u zrakoplovu velike turbulencije. Vi koji ste se vozili u zrakoplovu, ne znam da li ste ikad osjetili, jake turbulencije i vjetrove, ja sam to imao prigod osjetiti, kad se zrakoplov doslovno imaš osjećaj raspada od trešnje, ide dakle, udara na sve strane i maske su poispadale u tom zrakoplovu, malo je bilo tako turbulentan let. i onda je glavni taj pilot koji je obratio se putnicima, rekao cijenjeni putnici budite savršeno u miru jer sam jedanput nastao tajac s nama putuje majka treza zamisli koja je to od jedan put neko olakšanje u zrakoplov samo što jedna svetost putuje s nama ta svetost putovala je s Izraelom putovala je sa, sa narodima mnogim putovala je s hrvatskim narodom i kad god putuje svetost s nama mi se ne bojimo badava doktor badava bogataš Badava znanstvenici, znanstvenici, matematičari, fizičari, nobelovci badava. Jedan svetac s nama treba. Ljudi molimo za jednog Sveca. Samo za jednog. I ako on sjedne s nama bez obzira gdje ćemo krenuti, čitav jedan narod visi i živi od njega. Takvi su bili sveci, ako se sjećate kroz Sveto pismo, sjećate i ako je bio Ilija, ako je bio u narodu, ako je bio Elizej, ako je bio Izaija, ako je bio Jeremija, ako je bio Daniel ili bilo koji od proroka nisu se bojali jer s njima je bio netko tko je blizak gospodu. Ne po nečem velikom, po nekakvim činima, čudesima, nego po poniznom, iskrenom, malenom, svetom, običnom svakodnevnom življenju. Evo ja sam došao večeras s vama Nekoliko, nekoliko misli staviti na tu temu. Ja sam dobio od Framarka temu a, Razderite srca, a, a ne halje svoje od proroka Joela. To je tamo drugo, drugo poglavlje prorokovo. 13. i 14. redak sve je. I mislim da je tema dobra. Mislim da je tema jako dobra. Ja ću početi od, od onoga. Što danas nemamo puno vrsta ljudi jednostavno što današnji čovjek se sveo na dvije, tri skupine proti čega se moramo oštro boriti. Koje su to tri skupine ljudi? Ja ću ispričati kroz jednu priču, malo na početku. Kaže, bio jednom jedan magarac u dvorištu i radio. Gazda bi ga tovario, on bi vuko, on nosio izbrda iz polja, i jednog dana, Magarac, kako mu je bilo težak život, svaki dan je morao nešto u polju raditi ili ispolja vući, iz brda, na sebi. Onda on počeo razmišljati. Muka na natrala. I kaže, Magarac, vidiš ti, gazda ima mene, a ima i psa. I taj pas, nije važno kako se zove, Žućo. I taj Žućo, Bože moj, je mu lip. Gazda dođe, on oko njega skače, maše repom, baca mu se na grudi, on, on ga draška po, po glavi, a, sa njim u, kuć, u kući, a, spava u, u kutu kuće, a, izvodi ga na šetnju, a, p, nema život van taki a vi mene i veli priča odluči magarac dočekat jedanput gazdu on gledao kako žućo to radi i on će tako kad je ovaj, parkirao sutradan a, vozilo izišao gazda on je ono zarevao koliko god ga grlo nosio dragosti svom gazdi nije zalao nego zarevao i prednjim nogama se bacio na gazdu i odmah ga oborio podasem i gazda se digao i udri, tru, udri štapom i udri prutom i udri od sebe i tako dalje i uveli ga u kuću i priča tu završava. Naime, šta hoće priča kazati? Ko je tegli tegliće, a ko je maho repom, i oblizivo i lizo i dalje će takav biti jedni, jedni stalno žive na, na onoj psećoj vjernosti i psećem ulizivanju i psećem a drugi stalno žive od svoga truda muke i rada i nikako da se razbije ta slika i da čovjek iziđe iz jedne i druge kože i postane čovjek. I evo, zato je, braćo, danas e, nama potreban ovaj govor o o ovome što je meni Marko zadao, je današnji čovjek treba restauraciju. Jer u našem srcu klapaju, šuškaju, zvone, mnoge nevolje, nedaće stvari od ovoga svijeta. Čovjek je vidimo da je čovjek postao sam za sebe i da je čovjek današnji bez neke velike, velike ogromne a, jedan, jedan drugome pripadnosti. Obitelji su se zatvorile, ljudi su se zakapijali u svoja srca i onda jer ne pripadaš meni, ne pripadaš meni, ja sam se uspio nekako oblikovati i snaći, nek se svak snalazi kako zna i umije. I onda se tu, ja je volim tako nazvati, rađa jedna trajna niska frekvencija nasilja u nama, u našim životima, u našim riječima, u našim gestama, u našim pogledima. I nekad ona prelazi u visoku frekvenciju, nažalost, gdje se to reflektira na naše međuljudske odnose u najužem krugu naših obitelji. Jer to donosimo s naših radnih mjesta, donosimo s onih pozicija gdje živimo i to se i tekako odražava na opće stanje i zdravlje čovjeka. Jer razdelite srca. Ovo je govor o zdravlju, o zdravlju mom i tvom. Naime, Uh, dakle, pogledajte da se današnja definicija čovjeka je potpuno poljuljana, razorena i svaki dan se sve više rastače. Definicija čovjeka kao čovjek. I postajemo sve više u, u likov iz ove priče. Uh, pogledajte samo, neću o tome puno, pogledajte samo pjesme na Dori. Ja i nisam gledao, nego sam vidio samo ono, ono kratko nekakvu vijest i zaklopio sam to čudo i to ne gledam. Dovoljno ste poglaš kad vidite na što čovjek sebe danas svede. Kad bi čovjek razdrao svoje srce, iz njega bi ispalo mnoštvo stvari. Ja ću vama, ja ću vama napraviti jedan popis. Dakle, jedan popis. Nek vam ne bude dosadan, molim vas, nek vam ne bude dosadan popis tih stvari, koje će ispasti iz razdenarnog srca. Naime, današnji čovjek u sebe ima silno natrpan, pretrpan, emotivni, ja bih rekao, jedan nus, proizvod svakdanjeg života, koji nama stvara veliku poteškoću i veliku muku. Naime... Dozvolite mi da s nekoliko samo riječi opišem šta se može kad se razdere, kad se okrene srce naopako, kad se raspara, ako vam neke riječi i budu jednake, dakle razni sinonimi za isto, nek vam to ne bude dosadno. Pogledajte malo šta iz srca našega ljudskoga sve može ispast. Ja kad sam ovo pretipkavo i tražio, shvatio sam da ovo što, sam, što ću vama sada pročitati, jer ovo je nemoguće zapamtiti i nemoguće u jednom dahu izgovoriti. Naime, pogledajte, popis je za mene stravičan. Kaže, pogledajte, šta je iz srca, kaže, Isus je tamo nabrojio samo nekoliko. Kaže, iz srca ne može, kaže, ono što jedemo nečistiti nego i srca naviru kaže razbojstva uznoti, uznositost bludništva krađe i tako dalje sve to kaže kalja o, naše srce a ja sam se potrudio da ajde da vidim koliko od toga ima možda sam nešto i zaboravio ali ja ću vam pročitati da vidite stravičan a, polog naših srdaca nema ovdje nitko uključujući također i mene da od ovoga puno toga u sebi ne nosimo i ja sam. Dakle pogledajte, pogledajte sada. Ovo su bolesti srca. Laž, zabluda, varanje, zanemarivanje, nepoštivanje, obmana, ludost, prikrivanje, izbjegavanje, prevara, iluzija, dramatičnost marionetstvo, kad si nekome igračka, farsa, halucinacija, imitacija, krivotvorenje, pronevjera, nepovjerenje, izvještačenost, dvoličnost, gluma, lukavstvo, ismijavanje, podsmijeh, fantaziranje, ironija, bučnost, bolesna znatiželja, izopačeno prosuđivanje pohlepa škrtost posesivnost požuda isključivost zanemarivanje propuštanje podvojenost napetost iskrivljeno mišljenje zbrkanost kompromis neodlučnost sumnjičavost smrtne želje duhovni ponos otpadništvo svetogrđe skrupuloznost mržnja prema crkvi, bogohulnost, prijezir, izdaja, proklinjanje, zlostavljanje, napuštanje, ravnodušnost, hladnoća, zloporaba vlasti, autoriteta, bolesna religioznost, manipulacija, kontrola, dominacija, prekomjerna zaštita, nezaštićivanje, permisivnost, provokativnost, nedisciplina, grubost, uvredljivost, bolesna naklonost, odsutnost srama, prekomjerni sram, sarkazam, psovka, svađa, preljub, tračanje, omalovažavanje, rivalstvo, alkoholizam, kockanje, nečistoća, pretjerano čišćenje, pobačaj, kontracepcija, spletkarenje, kovanje zavjera, seksualne devijacije prkos lijenost buntovnost divljaštvo bijes oklijevanje pobuna tvrdoglavost durenje sanjarenje koketiranje provociranje perverzije drskost predatorstvo pedofilija homoseksualizam silovanje sakaćenje tetoviranje nasilje samoubojstva traume tuga ugnjetavanje morbidnost bespomoćnost beznađe nesanica strepnja napetost živaca fobije visina visine gužve vozila klaustrofobija osjećaj nedostojnosti strah od neuspjeha strah od optužbe strah od bližnjih sumornost zla kob očaj razočarenje anksioznost strah od bola strah od ozljede represija panika paranoja sumnjičavost vrludanje izolacija samoća povlačenje blokiranost, zaključanost, paraliza, apatija, tromost, bijeg, mlitavost, uspavanost, stres, letargija, potištenost, zaprepaštenost, fatalnost, nemoć, poraženost, melankolija, bezradost, utučenost, poraz, sentimentalnost, okovanost, radoholičarstvo, strah a, od, od drugoga, tajnovitost, narcisoidnost, samosažaljenje, ljubav prema sebi, mržnja prema sebi, ego, osjetljivost, kukavičluk, nesigurnost, plahost, samovolja, perfekcionizam, sram, nehaj, nestabilnost, ludost, dakle nekonzistentnost, aljkavost, neravnoteža, odugovlačenje, zanost, opijenost, ukočenost, ošamućenost, neformirana savjest, ranjenost, zaboravnost, oskvrnuće, žudnja, ozlojeđenost, nepraštanje, inat, odmazda, gorčina, prkost, rušenje, grabežljivost, prepirka, buntovnost, površnost, sadizam, mazohizam, nesloga, ljubomorav, vrištanje, ovisnost o drogi, alkoholu, seksu, pušenju, kockanje, pljuvanje, razmetanje, hvalisanje, nabusitost, taština, pretjerivanje, nadmenost, povlađivanje, glupir, proždrljivost, pijanstvo, raz nemir, uznemirenost, razdražljivost, nije prema go, Bogu gorljivo ispravljanje drugih, prosuđivanje drugih, di, diktatorstvo, luksus ili tome slično. Pogledajte ljudi koliko je stvari koje su nas razdarobile. I sve se ovo nalazi u manjem ili većem obliku u našim srcima. Ovo mi nosimo u srcima. I odavde počinje svaki naš hod i svaki naš Uh, hod prema problemu, odavde počinje. I zato je, vidite da srce naše treba liječnika. I to hitno, hitno. Ništa ne može, rekao sam, čovjeka izliječiti, nema te znanosti, nema toga uh, liječnika na svijetu. Ja sam neki dan imao, imao jednoga psihijatra koji je došao na ispovjed na i veli meni kad se ispovedio fravale. Ja svaki dan radim sa a, teškim psihičkim a, oboljenjima, svaki dan radim s ljudima. Nema lijeka od Boga bez Boga. I nema lijeka osim ako se ovdje srce ne očisti, nema ga Valentine. Ja sam psihijatar, ali jedino ovdje se može dogoditi jedini i ispravni onaj odnos prema samom sebi. Nigdje više mi ne možemo naći sebe osim ondje gdje je Bog ostavio da se možemo poravnati, da se možemo ispraviti, da se možemo zdravi sami sebi svoje obitelji vratiti. I zato je, dragi moji, jako bitno, jako važno da tri su taj gradusa u čovjeku. Vidite kako je naše tijelo i kako je naše tijelo prijemčivo i kako naše tijelo prima i kako je naše tijelo stalno pod udarom i kako se kroz naše tijelo manifestiraju ove stravični glagoli i dakle imenice koje sam ja vama evo skoro deset minuta čitao i kako i pobjeći od svih tih devijacija koje se kriju u, našem, u našim srcima mi nemamo i ne možemo naći nigdje lijeka i nemamo nigdje klinike i nema nigdje mjesta gdje možemo vratiti se samima sebi, da nađete zdravlje, da nađete slobodu, da nađete radost, da nađete mir. Osim u Bogu. Ja kao, ne, ovo ne govorim kao Franjevac, ovo ne govorim kao svećenik, ovo govorim kao putnik i tražitelj. Jer ja sam uvidio dakle, da ne želim otići s ovoga svijeta, a da nisam pronašao ono zbog čega sam stvoren. Da nisam pronašao ono zbog čega sam stvoren. A stvore sam da budem smiren, da budem radostan, da budem zdrav, da budem slobodan, da budem živ. I vidimo da je danas nemoguće skoro, kad, pogotovo kad razgovaram s ljudima, kad razgovaram sa narušenim međuljudskim odnosima, s ljudima koji imaju takva stanja u svojim obiteljima, onda je nemoguće ne zaplakati, ne zatražiti pomoć od nekoga ko bi me možda mogao poslati na taj put do samoga sebe. Znam put do svega, ali do sebe ne mogu doći. I nama nama trebaju ljudi danas i mogućnosti i putevi koji im ćemo prići sami sebi. I ja sam razmišljajući, Bože moj, kako da dođem do sebe? Kako da priđem k sebi? Kako da imam sebe? Kako da posjedujem sebe? Kako da u tom u tom svome jastvu, dakle u tom svome jastvu imam sve ono što mi je potrebno da budem sretan ja to uporno ponavljam i vama ću večeras to staviti na srce sreća nije izvan tebe niti je ih ima ona je tu ona je tu skrivena i zato je ljudi koji traže dakle sreću i radost i mir i slobodu izvan sebe vraćaju se još siromašniji još opušteniji opustošeniji da se izrazim i zarobljeniji sreća je u meni ja sam odlučio putujući prema samom sebi dok sam izabirao i ovaj svoj svećenički poziv ja sam odlučio putujući prema sebi pronaći taj put nekakoga do samoga sebe kako bi bez ičega bez ikakva upliva izvanjskoga bez ikakva dara velikoga bez ikakvog zdravlja nekog posebnoga bez ikakvog oblika oblika bogatstva imanja ljepote snage da li ja mogu bez toga bi se Pretan. mogu, mogu. I to je ono što me, što me je ovaj privlačilo k tome pa sam odlučio dakle aj je, koji je put? Ja ću vam reći, ja ću vam, ja ću vam pokušati a, a, vama je put, to je poznat put i crkva ga već njeguje od samih početaka. Naime, tri su, a, tri su grada u svakom od nas, tri grada, velika grada u svakom od nas, od ljudi, ta tri grada u samom čovjeku, kao što su u Hrvatskoj, na primjer, Split, Rijeka i Zagreb, tri velika grada, ima još oni mali gradića, sela, koliko god hoćeš, ali tri glavna grada oko kojih se sve vrti u ljudskom tijelu su uh, trbuh, srce i um. Trbuh, srce i um. Uh, dakle, isto to onako se sjećate, napao je Isusa u pustinji, upravo na ta tri grada je htio osvojiti u, jednom, u jednom čovjeku koji je ujedno i bogo čovjeka, to je trbuh, a, kad mu je ponudio kruh da ga pretvori od kamena. Ja kažem, dakle, svatko od vas može pretvoriti Svaki čovjek može pretvoriti, to je najmanji problem, pretvoriti od kamena kruh. To može svatko. Uzmi kamen, razbi nekom glavu, imaš kruh. Tako je to, razbi tuđe, opljaškaju, kradi i tako dalje. To je najmanji problem. Dakle, prva stvar koju je Sotona pokušao napasti, to je trbuh. A ako se sjećate, onda je ponudio, ponudio je, kad je Isus rekao da se ne živi samo, da radost nije samo od puna trbuha, niti može biti. I da radost nije od sigurnosti ako i posla koje gradiš, da radost nije ni onoga, li moje dijete sutra imati komad kruha, oće li moći platiti školu, da ni tu nije radost. Da to sve imam. I ovaj, druga stvar koju je, samo ću kratko da ne bi duljio, vrijeme mi ide, stavio sam sad. Druga stvar koju je stavio, onda to je napad, kako veli ovdje, srce. Srce, sve ću ti dat. Pokloni, sve ću ti dat sve je moje sve je meni dato to je napad na srce dakle koliko mome srcu treba da bude sretno da li može sve moje srce učiniti sretnim isus će, isus će reći ne ne može, ne može sve učiniti srce ljudsko sretnim da čitav svijet zadobiješ čitav svijet i Isus će reći, radost je u klanjanju. To je zanimljivo. Bog u svom se klanja ako želiš naći radost. Zar znači, je moguće da, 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 radost upravo na tom, na, na tom pjedestalu je Bog ostavio? Da. Ljudi sigurno. Ljudi sto posto. Reću vam kako. Uzmite, ja to volim reći, ljudi koji su se uvijek klanjali Bogu, oni imaju smiren duh imaju duboko povjerenje imaju, imaju a, ozbiljnost prema, prema svim procesima koji ih okružuju da li je to bračni odgojiteljski poslovni vjerski bilo kakav oni su u tome ozbiljni a, druga stvar da ne bi opet išao u širinu pre, preveć um dakle kaže povede ga povrh hrama Dakle, naš hram je čovjeka um, naš um, kaže baci se s hrama dole jer anđeli ćete hvatati i čuvati da, da se ne spotakneš o kamen. To je ono što dakle, to je onaj sunovrat, kad um više ne ide za glavnom spoznajom samoga sebe, za glavnom spoznajom ide za spoznajom stvari, ide za spoznajom nekakvih a, okoline i životnih datosti a ne ide za spoznajom samoga sebe čemu ja služim i kad um se baci u sunovrat a samo to volim često ponavljati um treba i jedino treba i jedino traži istinu nad istinama istina koja u sebi pogledajte sve riječi u nama sve do jedna riječ u nama. Mama, tata, sine, kćeri, djede, baba, kućo, zemljo, crkvo, sve u sebi imaju crv. Sve. I sve u sebi imaju prah, prašinu. I sve u sebi imaju raspadljivost. Samo riječ Bog u nama nema u sebi crva, nema raspadljivosti, nema u sebi praha, nema u sebi bolesti, nema u sebi starosti nema u sebi smrti samo riječ bog zato nikad nemojte opsovat boga nikad to je jedina riječ po kojoj mi imamo u sebi život kad tu riječ u sebi kad ubijemo to je kao kad grom udari u, u kuću pa svi osigurači pocrkaju i svi aparati se ugase niti više je šparet, onaj strujni ili kako se već ne grije, niti hladnja hladi, niti televizija radi, niti telefon zvoni, a ta nevidljiva sila i energija koja protiče kroz zidove moga tijela. Zove se duh Boži. I odjedan put kad se pojavi taj duh kad pr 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 proteče struja, duh je život kuće struja je život ona nema oblik ona nema boju ona, nema, ona se ne vidi nikako ni po čem to je takva jaka energija koju možeš okrećati u sve kada različiti su dari a iste dakle a, dakle a isti je onaj darovatelj različite službe a isti je gospodin Jednima dan jedni, jednoj struja daje dar da svijetli drugome da grije trećeme da hladi četvrto da priča petome da usisava šestome milijarde stvari struja radi a sve jedna te ista. Vidite, to je moć Boga u nama. To je moć Boga u nama. I znajući da mi imamo, dakle, pristup sebi, vidimo ova tri grada su napadnuta i mi moramo braniti ova tri grada u sebi. Moramo braniti trbuh, moramo braniti srce i moramo braniti um. Da bismo opstali ko, ko ljudi. Dakle, znate li vi na primjer prva stvar je napad na trbuh ljudi ako želite očistiti svoje srce vjerujte mi prvo što morate staviti onu kantu i ono ono kako se zove ono s vodom onaj štap moram očistiti trbuh ja sam mislio pa jel to stvarno moram očistiti trbuh Jer ja stvarno moram očistiti trbuh da bi ja čistio srce meni je to stvaralo, stvaralo jedan, jedan, jedan problem objektivan problem. Kakve to veze ima da ja budem sretan da postim? Eto, još nevolja na nevolju. Evo, nevolja na nevolju. Šta ću post? Dosta mi je ovoga moje muke. Ja kad sam, ja, ja, sam, ja sam čitajući neke knjige izazvan, više intelektualno izazvan, krenuo tim nepoznatom stazom, ne bi li ja to možda nešto otkrio? I vjerujte mi, u pravu, je, u pravu su oni sveti pisci kad kažu pogledajte malo, ja sam razmišljao logiku. Znate, vi, znate li vi da anđeli gospodnji nemaju potrebe, nemaju potrebe za hranom. Znate vi to? Nemaju potrebe za jelom, nemaju potrebe za pilom, nemaju nikakve fizičke potrebe. Znate li vi to? Treba onda znate. A znate li ovo? Da džavli imaju sve potrebe. Da da imaju sve potrebe. Pa sjetite se samo, kaže, oče Abrahame, daj malo vode. Daj prst, samo u noći prst Lazara, samo, samo stopi. Ako more malo i sandvič mi napravi. Ima. đavli đavli upravo tu je kvaka. Tu je kvaka. Što đavli imaju sve moguće potrebe. Nijedna potreba s njih nije skinuta sa anđela su sve potrebe skinute zato vele sveci da kad čovjek posti on đavlima izgleda kao anđeo jer u sebi ubija potrebu vidjet ćete da su sve ovo što sam ja nabrojio pogledajte te silne silne samo ću sa sredine pogledaj to je ja ne moraš vjerovat pogledaj ovo je pun papirovih glagola pun papir pa uzet ću pogledajte malo mržnja samo sažaljenje, narcisoidnost, osjetljivost, kukavičluk, nesigurnost, nehaj, nestabilnost, aljkavost, zanos, opijenost, ukočenost, ošamućenost, tako dalje što sam ono pričitao, vidjet ćete da sve potječu od naše, nažalost, bolesne sitosti. Dobro je rekao neko, dakle, glavni problem čovjeka današnjeg je, vidjet ćete da našu Hercegovinu spasila je glad Naše crkve nisu mogli na širokom brijegu srušiti samo zato što ju je gladan čovjek pravio. Ja sam plakao kad bi spoznao. Jer, je, jer je nosio u noj tikvi vodenjači malo mlaćenice i ponio malo proje i čitav dan klesao kame. Zato je komunisti nisu mogli srušiti. Iako su preko tri stotine granata u nju palili. Jer je glad. Pogledajte naše majke, pogledajte naše bake, pogledajte naše domove, pogledajte kroz Tursko 500 godina, pa kroz, kroz Staru Jugoslaviju, pa kroz Austro-Ugarsku, pa kroz Novu Jugoslaviju, jer smo mi je samo opstali samo zato što smo bili gladni. Ostali smo samo zato što smo bili gladni, zato su nam srca bila čista. Niti je bilo uh, prezira, niti je bilo u svakoj kući kad bi išao, ja se sjećam kod dijete, kad bi išao s lopte uveče, kad bi krave otvali bar pola sata zaigran dok, pa, dok pala noć nije skroz i kad bi zaigrali ispred svake kuće se čuo zdravo sveta, zdravo oče sveti, zdravo sveta Mario Slava, ocu, ispred svake kuće se čulo. Molilo se Boga, šta, šta može netko šta može netko ponuditi nekome i zato su naši hercegovci jer su odrasli na ničemu uvijek je bilo pura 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 pa promini malo kaša pa pura, pura pura svaki dan isto pa svaki dan isto ali di smo god otišli sjetite se di smo god otišli jesmo li uspjeli jesmo s malo stasali na ovaj svijet s malo i prazna želuca Sjetite se, pa, pa sjetite se samo 17. kad je odavde otišlo 17 tisuća, dakle, dječice naše koje je Didak Bundić odveo glad i tako dalje. Mi smo narod koji je naučio biti gladan. Što smo sad to zaboravili? Jer, jer zapamti, sitosti se rađa svaka ova nedaća. I zavist, i ljubomor, i, i požuda, i ne znam pohlepa, i nema toga, i nerad, i nemar. I za, zašto su se rodile, ja volim reći, ovlike kuće, spominjem to, brzo, lako, uzbudljivo i dakle, ono što je ovaj, slatko. To, to je četvrat, tu djava ulovi nas. Niko ne voli dosadno. Niko ne voli dosadno. Daj brzo i kad voziš auto, daj se brzo obogati, daj brzo zaradi, daj brzo ovo, daj brzo ono. Pogledaj. zašto danas onaj mobitel uništava, uništava sve naše sate koje nastavnici održavaju u našim učionicama? Oni uništavaju doslovno. Zato što ne možeš, tebi tamo TikTok, to je velika brzina. I ti ideš velikom brzinom preko ekrana. I svaki govor ti je užasno usporen. Djavao je izabrao to uzbudljivo. Niko ne voli dosadno. Kad dosadno mi. Uzbudljivo, tamo uzbuđenje. I tu djava opet upada sa svojim, sa svojim silama i tako dalje. Dakle, šta hoću reći? Naš narod je ostao stamen, ostao tvrd, ostao postojan, ostao zdrav. Samo zato što je bio glada. Zapamtimo to. Ja se, prostim na izrazu. Ja, ja nekad kažem, on je, ono, bože, ja se, možete mi se smijat, a ja, kaže, onaj, pa, uzmite Slavoniju. Oni imali poist. Pa uvijek, pogledajte kako on pogledaj je lijepa glazba. Kako on je lijepa tamburica. Sve poskakuj, poskakuj, poskakuj. Pa uzmi ovdje bolan Dalmaciju. Pa imali su bar ribu iz mora izvaditi. Pa ona, u njih kako lijepa ona klapska pjesma a u nas pogledaj, majka moja, maj! Mi smo plakali u pjesmama. Pa, pa i gusle nisu bile bolje. Pa i gusle nisu bile bolje. Uvijek gladan i usvatovim gladan. Ali, pogledajte malo, ali, ali smo ostali na braniku, moja Hercegovina i tvoja, niti ima šuma, niti ima pašnjaka, niti ima ruda, niti ima rijeka, niti ima polja, a opet smo ovdje. A zašto smo ovdje? Ja vam, ja, to je, to je misterij. Ja znam da vi mislite matematički ići do, do, sebe. Ne možeš, samo, samo pomoću misterija. Pomoću onoga, pa dobro je meni rekao jedan moj rođak, kaže, zašto je narod ostao na Hercegovini na ovakvoj nepristupačnom terenu? Kaže, ostalo je samo zato što je nad Hercegovinom više očenaša izmoljeno nego nad čitavim Vatikanom i čitavom Italijom. I jest. Naše bake, sjetite se, sjet, danas sam ispovjedao staru čeljad i jedna ruža, jedna ruža, baka ruža, 30. godište, 94. godine. Kaže meni, od 12. sam godine trećarica. U 12. godine. I majka me upisala u 12. godini i napravila mi pasić. I ovaj, kja, dakle, napravila mi pasić i stavila ga oko mene, velečasni, u 12. godini moga života. Sjetite se naših djevojčica sa slika sa bremenom drva. Sjetite se naših komaštara i naši vi stariji, bar možete objasniti našoj djeci. I zato ja držim da je tada iako smo bili poniženi, iako smo bili sniženi, i ako smo bili maleni, iako smo bili bez ičega, ni, ja, ja, kad, ja kad pokapam naše starice majke, ja im pjesme najdublje pjeva, Pjesme zahvalnosti, niti si imala džempera, niti si imala, imala dakle, opute da na napraviš nove opanke, niti si bo, uvijek bosa, uvijek gladna, uvijek, uvijek ono, znaš, ono, ja, sam, ja sam ručala, samo vi idite, šta ćeš ručat? I dakle, podiglo je našu djecu, pogledajte, desetero djece, sa mnom je bio fra Luka Zorić, eno još je živ, u Tomislavgradu, 14. i 17. 14. Pogledajte, sam, samo ovo, pogledajte malo. O meni priča. Kaže, fravale, mi bi zaklali janje. Čača njegov, Ivan, čini mi se zvao. Kaže, zaklali bi Ivan, čaća mi janje i onda bi ga, kad meni rekao, plečku odnesi u župni ured. Ja bi jadan otrčao što prije, dobit ću nekakvu, nekakvu, ne, neku bombonu, nešto ću Sutra da mi došao župnik i rekao, Ivane, nemoj više ono rad. Ti imaš puno dice, ti i Janje, da, da ga skuvaš, tamo ne možeš ni ukus kuha svojoj djece nemoj to više činiti. a on bi odgovarao pokoj mu duši nam će bog dat šta će ti dat evo šta ti je da evo od sedamnaestero Star, stariji, najstariji povuče mlađega, mlađi onoga srednjega, srednji tamo, vamo, tamo, vamo. Jedno, i kaže od, od, Frankfurta, Minhena, Zagreba, uh, Požege, di su već, svi se, samo je naj, najmlađa sestra koja ima problem s bubregom, jedan manjak bubrega, da se rodila, zaboravio sam, uglavnom ona je ostala doma, drže je kokap. I ja sam se milijun puta sjetio te ženice, nam iđe Hoće, i ja sam tisuću puta rekao onu moltvu, kad molite Bogu, kažeš, a tato treba čista srce, stvori mi Bože i duh postane obnovi u meni, kako pjeva David nakon onoga svoga pada s šebom i ovaj, da to nama Bog dade. Oće. Oće. I zato je ovaj, svrha posta. Nije, dakle, a, a to je sve povezano. Preko trbuha se stiže do srca. Ljudi. I ovaj, a, dakle, je, tu se čisti volja. Tu je, tu je vježbalište, ako hoćeš, u postu je vježbalište, šutnje. A, vježbalište, a, oni, one ozbiljnosti, ako hoćeš, a, radne. Tu, je, tu, tu se čovjek vježba kako da bude nad sobom gazda i pokoran tu čovjek slama svoju volju tu, tu, tu je vježbalište moji riječi koje ću izgovoriti u postu ja vam istinu govorim ako hoćete baš evo sad sam go pred vama nek mi bog ovo ne, ne, ne uzme za grijeh nek mi bog dragi ne uzme ovo za grijeh i nek me ne umanji pred prijestoljem svojim ja bar u korizmi u, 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 ovome, u svetom a, adventu a, tri dana ne idem ništa da očistim sebe i da, da oplačem sebe i da, da, osjetim, osjetim ako ništa drugo. Ja sam neki dan pričao kako je tamo, ima snimka na YouTube-u, onaj kako dijete u, u, Sjevernoj Koreji, dva vojnika jedu sendvič, oni vojnici, nekakav sendvič, a jedno dijete koje je bez roditelja, tajnom kamerom snimano, no imate to na YouTube, možete naći. Dakle, između nogu njihovi vakunu prašinu stavlja prst pa u usta. U prst pa u... Ja sam plakao. Ja, Bože, neću isti zbog tog diteta bojam tamo. I ništa Boga ne izazove, ništa Boga ne izazove ko, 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 ko kad čovjek ustane na samog sebe. A ako ćeš ustati na samog sebe, bez posta ne možeš. Ne. I svi ljudi koji su uspjeli, ja znam da ima ljudi koji teško rade, ja znam, ima posta i za teške, za teško, koji teško rade. Ima posta za one koji imaju različite zdravstvene probleme. Ima posta za one koji ne smiju postati. Ima, ima. Za sve ima. Evo, da ne bi duljio, dakle, zakon nama Boži. Pogledajte, Sveti Jeronim je na jednom mjestu napisao jednoj, č, ovaj, jednoj eh, majici koja je rodila curicu, kaže, molim te, u srce joj ne stavljaj ništa drugo, kaže, jer joj, je, jer joj je, srce već kovčeg Boži. Znam kako lijepa šenca. Je ova malecka. jer joj je srce već kovčeg Boži. Ona je što su nosili izraelici zlatni. Kaže, otočen zlatom. Nek u njemu, kaže, nemoj stavljati to srce ništa osim, kaže, kao što je, što je Mojsije stavio u, u, kovčega, to je deset zapovjedi posudu s manom. Stavi, kaže, deset zapovjedi i Stavi Krista u prijevodu, euharistiju, jer će biti dijete nesretno. Kaže, nemoj joj zarana, tamo, to je, to je četvrto stoljeće, kaže, nemoj joj vrući željezom vrtit kosu. U ono vrijeme bili vikleri. <laughs> Kad nemoj joj vrući i željezom vrtit kosu. Znaš, ono kako ima, ono, kako danas imaju one... <laughs> Dakle, nego, nego, nego da bude sretna i da bude da, da, privodnim kraju. Kaže, zašto je Mojsije? Pogledaj, Mojsije je dobio zakon. I dobiješ u sebi zakon. Znate kad ga je dobio? Znate kad ga je dobio? Kad se popeo visoko i kad je posio 40 dana. Tada ga je dobio u ruke. Jer ruke koje žele primiti zakon, da ti budeš svet, jer nam trebaš svet. Mama, tata, sine, kćeri, treba fratre. Šta će nama fratra koji nije svet? Šta, šta će? bilo ko ko nije svet? I papa šta će ko nije svet? Bilo ko. Dosta nam je pametni. Hoćemo sveti. Pogledajte malo. I ne samo. da I drugi put kad je morao primiti, kad je razbio ne ploče od, od srđbe jer su krenuli za teletom, on je ponovo išao i ponovo 40 dana i 40 noći i Ponovo se bacio. Na post, da bi primio ponovo zakon u svoje srce. Ne treba, vidjet ćeš, za radost je potrebno samo to dvoje. Deset zapovjedi mana. I ar ono štap kojim će te Bog voditi, jer je proces da, da pobjediš, ja sam se uvijek divio, dičio. Ja sam na nekim ženama, ne, ne volim govoriti imena, ovdje Ante, kad bi ja rekao imena, Ante bi se znao možda koje. Ja sam se od, od, od uzbuđenja, kad sam čuo da su umrli, ja sam plakao, plakao, e, znaš kako sam plakao, suze mišle, ja kažem, tako i tako, nije bitno reći, Izmislit ću ime sada, Mare, hvala ti da si pobjedila svijet, Mare, hvala ti da si pobjedila svijet. I izdržala do kraja. Apostila, molila, hvala ti da si sve pobjedila. I to je meni, to je meni, toliko meni to snage dadne iznutra. I kaže drugo, sjetite se Ilije. Ilija je, četr, kaže Ilija, kaže kad je ono pobjegao od Izabele i kad su, kad je skinuo one, kad su pobili one balove svećenike, a dakle, a, a upravo bal, bal je bog trbuha. Bog trbuha, sita trbuha, i kad je pobjedio uh, balove svećenike i kad, kad mu je zaprijetila, bježi kaže, zaspao, kad je jedan dan u pustinju zaspao i onda naslonio glavu, janđeo ga budi, ustani, kaže, jedi, kaže, kruh i vrč vode. Kruh, kod uzglavlja, kruh i vrč vode. Kaže, ustani, jedi, Ilija, preto bom je dalek put. On i usta popeza. Ustani jedi dalek put pod noge. Kad išao je 40 dana i 40 noći je okrepljen tom hranom do Božije gore je horeba. I onda uđe u pećinu kaže šta ćeš ovdje, brate moj, sine moj Ilija. Ja sam revnovao gorivo za tebe, vidi dokle sam došao. A onda kaže, ovaj a, sjetite se kako ga Bog šalje nazad i kako, kako ne bijaš, kako mu se Bog objavlja nego šapa dlagog, glaganog lahora, ne boj se ni vatra ni voda, ni potres, ni oluja ništa ti naudit neće, nego ćeš biti u ognjenim im kolima dignut kmeni e to ti je kad, kad čovjek ima, ima snage dakle ni na što se ružne riječi reću vam iskreno ne lijepe ni na što se psovka ne lijepi. ni na što se laž ne lijepi. ni na što se ogovaranje ne lijepi ko na slastan zaloga i, i dobru kapicu ne boj se neće nalijepit na, na to na sukruv. ne boj se i na čistu vodu neće nego hoćemo li po jedno. daj naše daj duplu i to ti je, tu ti počinje. I evo, kaže, poće, dakle, postore je tijelo, svačije posto, postore je naše tijela, a riječ ga Božja zasijava neće nam niknuti, vidi zašto mi ljudi slušamo Evanđelje, zašto se molimo, zašto su nam srca uvijek zatravljena, zašto su srca uvijek jadna i bjedna i puna ono je drače koje sam ja pročitao samo zato što su naše tijelo post ne ore. I ne more niknuti sjeme riječi Bože. kako je, kako, kako kad naraste u čovjeku, kako čovjek odjedanput procvjeta. e kako procvjetaš, kaže procvjeta spasiteljem. Tu ja sam ja sam, šta to znači procjeta spasiteljem. Onda sam shvatio da kroz post ja mogu pobjeđivati sve svoje nutarnje htjenja nagone. I nema, nema, nema drugo. ja sam isto ima drugi put, nema. I, i završit ću brzo, dakle, Uh, uvijek, uh, uvijek i stoji u svetom pismu, stoji i kaže život i smrt u tebi su. Pogledajte ove ovaj definicije. Život i smrt u tebi su. A obojeti na jeziku leži. Život i smrt u tebi su. A obojeti na jeziku leži. Jer upravo je jezik uh, onaj nepce, tu, tu je nepce, tu su, tu su svi podražaji za hranu. Svi. Za slatko, za slano, za ljuto, za kiselo, za ovako, za onako, masno, slasno, evo svima nama. Ja nisam znao da, da i smrt i život na jeziku leže. Leže. A, I vidjet ćete, umalo oslobodit ćete se svi mogući strahova oslobodit ćete se pitanja budućnosti oslobodit ćete se želje za imanjem oslobodit ćete se želje za imenom oslobodit ćete se želje za slavom oslobodit ćete se želje za mladošću za ljepotom oslobodit ćete se želje za bilo čim što je po sebi već unaprijed osuđeno na smrt i završavam zapamtite poost čisti um i čisti ljubav. I uh, post gleda zadnji uz, uzrok svega. Ne prvi uzrok. Ima prvi uzrok, ima zadnji uzrok. Prvi uzrok je, na primjer, prvi uzrok je, ne znam, nija da... da, da, da neko kaže da, da, da kiša pada iz oblaka. To je prvi uzrok. A zadnji je da Bog šalje kišu nama. Prvi uzrok je da, da se čovjek rodio, onako kako se drugi rađa, a zadnji uzrok je da je Bog stvara čovjeka i šalje ga na put na, put, a, na zemlju. I a, prvi uzrok je da, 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 da živi zemaljski život, zadnji uzrok je da ću ja umrijeti ovoga života. I, i od jedan put to post u meni očisti opere i ja se mogu vratiti i onda nestaju bolesti. Boga, sve ti potiče iz psihe, sve je glava. Ovo sve što sam vam prošla, jeste primijetili da je to sve glava. Sve um, sve duša. Sve ovo što sam nabrojio. A ne možemo drugačije liječiti. Jer evo, ovaj centar čovjeka, središte čovjeka, moli vas. Evo, još je korizma. Očistimo srca svoja. Pa neka nam gospod, neka vam Bog dragi udjeli svima vama dade milost da možete bez straha. Nemojte se i strah od posta, nigdje ništa nije umanjeno od crkvi kao nego zahtjev posta. Dva put, malo onaj. Dakle, strah od posta krije se ovdje. Pogledajte, krije se samo u mozgu. Ne krije se u trbuhu. Nema ga u trbuhu. Krije se u mozgu. I vidjet ćete čim počnete postiti. I čin organizam prihvati i shvati da si ti gazda i da si mu naredio da će postit ne traži hrane. Vjerujte, ja sam to, ja, ja postim. Uopće ne traži hrane. I neka mi se čini da moram jest samo da ne bi što god pokvario da im pokvario zdravstveno. Ja kažem Bože, danas ću jest da ne pokvarim. Pa evo, ako sam bilo kome, bilo u čemu, bilo, malo, bilo, puno pomogao, ja ću večeras oti, bilo, samo jednom, ja ću biti najsretniji, mali, brat vaš zna srca, zna duše, uvijek možete doći na široki bijeg, rado vas, rado vas čekam, rado vas očekujem i da završim samo jednom rečenicom. Biću zadovoljan s tim, kad ja sam ja ovdje bio u prije ravno 36 godina, onda se nas osam obuklo, a Framate Dragićević mene htio otpustiti. Ne htio otpustiti. Jer, ovaj, a, a, dakle, ja sam bio u to vrijeme, danas to mogu pričati sa slobo, slobodom, jer sam ja rekao profesoru našem pokojnu duši, mi smo jako dobri, da ne biste vi krivo shvatili, jako dobri, Serafinu Hrkaću, ja dakle, on mene istrao van, kada rekao, mrš napolje, mrš napolje. Kako mi je, ja profesor, zašto? A ja rekao, je samo je očima pokazao jednom a, novaku da mi dadne moju, da mi vrati gramatiku, grčki smo nešto imali tamo. Kaže, ne prati, ja profesor, ja pratim što ste vi pitali, rekli ste kako se traže grčki, a ne, randros, šta znači grčki od toga. Dakle, čovjek kaže, o meni, marš napolje, javi se. I bio gore framate, mate, pokojni i pokojni fra Slavko Barbarić, dva ova moja magistra, i kaže, ja tako i tako, nisam napravi, napravio, evo ima, ima, ima još drugi sedam. Sedam novaka, pa pitajte njih, što će mene pitaju. Kaže, kaže ovaj, i sad ja se vratim, kaže, meni Slavko, vrati se ti, fravale, šuti, nastavi. Znaš kakav je on, znaš. Ja stole vratim, sjednem ja i sad on svakoga pita, ne, osim mene, svak, osim mene. Kaže on, na koncu, kad je sve završilo, meni ne dade ona moja, moja ljubotička narav. Ja kažem, profesor, ne bi jaše pošteno ono što ste napravili. Ja ni pet, ni šest. Kaže on meni, u tom slazi fra mate, ni stepenica. I mate sluša to. Ja kažem, kaže, ja sam tebe opomnio, kad niste ni jednom, ja sam i pet puta, ja kažem, pa vi, ja kažem, ja, a prije sam toga rekao, ja kažem, pazio, ja kažem, nemojte me više nikada mršnuti iz učionice, nego ćete me lijepo zamoliti da ja sam iziđem, a mate to sluša, ako sam, ja, ja nisam pas da me mrškate, ako jesam, ako ja podgine habit. Ako jesam, istu dlaku nosimo. I kako ja... A, Sad, sad on, on veli meni, sad ona kaže on, ja s tebe opominjao i pet puta kad niste ni jednom, jesam i pet puta, jakam, pa vi lažete. Ja sam moći da ćemo šamat uvati njega mate, pod ruku, pod ruku ga uhvati, kaže, profesore, ja ću to sad riješiti, ajmo mi kao popit. Odošao on na kau i ovaj, eh, ću jedan dio sa pokojnim Jankom, bubom da ne ide dugo. I uglavnom, prošlo je, ja, ja iza toga, nakon mjesec dana mi je sipao u vojsku, na Manjaču, Manja čubanja, Luku, možda sam bio godinu dana, i ovaj, i a, vratio se ja i mate meni priča. E, moje vale, ono uveče ja ti ga nisam zaspu. Što mate? Hoćete otpustiti, nešto otpusti, hoćete otpustiti, nešto otpustiti. Bože moj, ako je vaki na početku dva mjeseca, tek obuka, habit, pa kaka će biti posle, kaka će biti posle, i ovaj, neće biti niko i ništa, da te otpustim, pa opet lako ga je otpustiti, da neka sačkaću malo, pa opet nema šta čekati. Pa sve ovako sam sam sa sobom čitao noć, kad je devrio, devrio, kada je prizor raspa, hajde velike, oti neku uvoj, vidjet ćemo šta će biti za, za pogodne godine dana, možda ćeš sam izaći. I samo da znate, od tih osam samo sa ja ostao. Evo, pramar kako čitaš mahni nam Plizić pravale bio savršen. E, jedno zanimljivo je pitanje zapravo i pozdrav poštovani prošle godine ste za devetnicu na Humcu, propovjedi rekli, jednu rečencu, e, citiram što će vam tri stana u Makarskoj, dvije kuće u Zagrebu, e, bojite li se, kritike od crkvenih starješina, biskupa i provincijala. Ovako isto su govorili pokojni Vlado Kozina u knjizi i Mario Knezović, naslovnici, kaže, nisam šutio. Hvala Bogu da imamo ovakvih proročkih svećenika. Ja nisam prorok. Ja sam vale. Mali, dakle, uh, jedan put je jedan, jedan uh, rekao... Uh, u jednom pozdravu nakon onoga svećenik kaže evo provalu guraju tamo po, po, po toj medijima i ja to sam ja sebe stavljan me to zanima nula bodova. kaže evo znamo va, kaže valenem rekao koliko koštaju sendviči a ja sam posle rekao ne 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 vale uopće ne znate povali koliko koštaju sandvići. po povali ste znali koliko košta sirotinja to je razlika e, dakle ne bojim se ja kad bi se ja bojao da budem iskren imam nekih glasova da nekima nije sjelo evo svećenika da i ne glasova nego svjedočanstava evo konkretno kad bi ja to, to na to ja nisam išao ja dakle istina je svaka istina ako ćete ali vidjeli ste i svaki put kad nastupam nemam ja u svom glasu, nemam ja, nemam ja adresat točan da kažem sad ću njega udariti, sad ću njega prozvati Ne, ne. Ja proiz, prozivam stanje, ja prozivam ovaj, opće raspoloženje čovjeka. Jer ako se, ako ja sam sebe naprije prozivam, ako sebe ne, ne nađem tamo gdje što vama govori, nećete ni vi sebe naći ondje gdje mislim da sam sebe našao, ja opet vjerujem dragom Bogu ufam se da će i drugi sebe naći. Ako ja vama iz knjige pročitam i govorim iz knjiški, i govorim razne citate, onda sebe nemam unutra kao moju moj duh ne počiva u tim riječima, u tom tekstu. Kako će taj tako će taj riječi, taj tekst naći odjeka u vašoj duši? Nikako. Ali je rekao jedan jedan je nazvao jedan iz Amerike jedan iz Amerike, možda o, prijatelj odavno nije se javio, tu više od 20, skoro 28 godina, A on je tu urodom iz Imotskoga i on mene zove, neko mu je dao broj i kaže, ja kaže, ja ne znam Miro, mu ime Miro e, Mustapić, tako se zove, evo, rekao sam mu čak ime, čitao, Kaže, meni fravale, ovaj, jaka miro, ja ne znam, kad gledao sam na te vamo, gledali smo te vamo, negdje je to pušteno ne znam gdje smo to gledali. I kaže, ovaj e, jaka miro, ne znam šta je ljudima zapelo, zašto su to ljudi proširili. Ne, ne, uopće mi nije jasno zašto je to otišlo tako široko, jer ja nisam rekao ništa veliko i ništa pametno. Tada mi je odgovor, rekao ovako, fravale, točno, točno si ispravno odgovorio, nisi rekao ništa veliko i nisi rekao ništa pametno. Točno. Jer da si rekao nešto veliko i da si rekao nešto pametno, završio bi u knjigama. Ovako si završio našim srcim. Ja. Evo, jedno moje pitanje. Ode kaže, hvala Bogu da imamo ovakvih proročkih svećenika. Bog je fra Valentinu dao dar za propovjedanje. Mnogi kažu, kada slušaju namisi propovjed, to je sve ono što upamte i da je propovjedi velikih više, mi bi se promijenili. Koliko propovjedi u istinu mijenjaju čovjeka? One jesu poticaj, ali ako čovjek neće raditi sam na sebi, tražiti Boga u molitvi, postu i u svetom pismu, neće ga puno propovjed promijeniti. Jel se slažeš? Duh je onaj koji je življiv, tijelo ne vrijedi ništa. Ja tisuću puta sam spomenuo i govorim mlađima. Ti moraš grmi sjevat. Kišu Bog daje. E, prema tome, nekad može bez jedne grmljavine, bez jedne one munje svjetla, lagana kišica natopi duš, dušu ljudsku. A nekad mole, grmi, sila, grmi, udri krupa. <laughs> više udari krupa nego kiša i ono malo stuče u čovjeku dobre volje i dobrog srca i, i radosti i ne zna ni ja zna i to se dogodi da nažalost pa nema nema one ja uvijek ja se molim bogu bože ako ti ne natopiš ljudska srca i ako ti ne, ne budeš kiša proljetna dušama našim vale badava ja iz mojih moji usta more izlaziti ugalj ugalj drvo ali ako gospod ne zapali to i nema grijanja nema toga ništa ja, ja zato više vjerujem da, da je bitnije i važnije pred bogom se duboko poniziti boga dragoga zamoliti da u taba da pronađe da povede riječ nesavršenu malenu nesposobnu jadnu golu bijednu o onome koji je savršen, beskonačan, beskrajan, prelijep, predostojan, da ga mi isprljamo s našim malim umovima i našim malim riječima i našim malim hvalama i slavama. Gospode, ne daj mi to. Daj mi ako mogu samo jednu riješ da izgovorim koja ti može, koja ti može, u koju možeš ajmo reći, staviti bar, bar a, jedan, jedan nožni prst ili jednu, jednu papuču da stavim na tvoje noge, ohvala hvala svojih, da ti mogu sašiti bar nešto jer ko, ko može sašiti sliku Boga i ko može obući Boga u ono što Bog u biti jest, nitko, nitko nego mi se jadni trudimo mučimo i dakle i želimo boga evo bar malo naslikati nastati kako bi nam bio bliži i ljepši draži topliji, radosniji i kako bismo mi uz njega i mi sami takvi postali evo samo toliko pitaju što ti je najteže u svećeničkom pozivu e, u svećeničkom pozivu dakle zna, znaš kako, su, kako je govorio onaj govorio onaj kada se vratio iz Zenice. Kaže, jel ti težak zatvor? Kaže, nije, kaže, nije, nije težak zatvor, teški su robijaši. <laughs> Odgovor je dat. <laughs> pa nađe li se i jedan dobar robijaš? <laughs> Naravno. <laughs> naravno, zazam se, ali naravno. Je mogo... Jedini si ti preživio od osam njih, jele? <laughs> Da, da. Hvala ti Bože, hvala ti Bože. E, može li... Koja osoba vas je ganila primjerom svetosti? Ja volim puno sve, dakle sve. Recimo, moja ljubav. Zamisli da ti, ja nisam mogu vjerati da ja mogu biti zaljubljen, da, da, da ja mogu biti zaljubljen, zaljubljen, stvarno kao, kao čovjek zaljubljen. Naprimjer, jedna od draga moja svetica je, naprimjer, Elizabeta Ugarka. Samo kratko, 17. 11. Je njezin, je, njezin je blagdan. Pazi, sa 16 se udaje, sa 7 odlazi od kuće. Sa 16 se udaje, četvero djece je rađa. E, dakle, u 20.21. 20, 20, Udovica, umire joj muž. U 24. godini umire i ona. U 8 godina, supruga majka, redovnica i svetica. U osam godina ona je dala sve što je imala, kraljevske krvi. E, dala je sve što je imala. Jedna njezna rečenica, pa ne bi, o njoj samo ću brzinski, samo nju, dakle nju stavljam na jedno, jedno pjedesta, ali na jedno mjesto, kad ona kaže na času smrti, upravo ona kaže na času smrti pričala je o svemu što je najljepše čula o propovjedima na času svoje smrti, i ovaj franački kralj, kad je došao je na sprovod, onda je e, rekao, nisi htjela uzeti krunu kad si bila živa. Evo ti je na lije stavljan sada kad si mrtva. E, kaže, ono što se oduvijek uvijek, kad je pitala šta ćemo učiniti s ovim tvojim što si ostalo za tebe, otvarala je bolnice, sama služila, bila trećarica, zaštitnika, treć, zaštitnica trećara. Kaže, pa ono što se oduvijek pričinjalo da je moje, u tome uvijek metodirne. Ono što se oduvijek pričinjalo da je moje. Ostavljam E, To ti je pust došlo do Pričin ti raščini. Drugi moj dragi svetac je Toma mor, dakle, jedna rečenica njegova. Onaj što je u 16. stoljeću, dakle, zbog, zbog Kendrika VIII. nije priznao brak, pa mu je glava osjećena, fagiljotirana. Pazi ove rečenice, joj, ova mi je rečenica golema. Piše on svojoj kćeri zatvora. Dragi sine, ako se kojim slučajem naglo obogatiš, idi u prvu crku, pani na koljena i u gorkim suzam pitaj Boga gdje se nate tako silno rasrdio. Ponovit ću. Ako se kojim slučajem naglo obogatiš, trči u prvu crkvu, pani na koljena i u gorkim suzam pita i Boga gdje se nate tako silno rasrdio. Zapamtite to. Onda imam drugi, to su svetaca, to je Maksimilijan Kolbe, koga često uzimam u propovijedima. To, to je, svakako na Franjo i Klara, oni, oni, su, standardni. Ivan Marija Vijani, znači sam dan imao mladu misu uh, i tako dalje, da, sad ne bi, da ne bi sada duljio previše. Evo. E upravo si odgovorio jedno pitanje koje su osnovne Božje zapovjede za svetost i za propovijed pitaju. I pitanje iduće, kakav biste savjet dali generacijama koje će uskoro imati djecu? Kako odgojiti djecu da u današnje vrijeme imaju čisto srce kao naše bake i djedovi? Jučer je bio sveti Josip. Molite se svetom Josipu. Pogledajte. Je. Jakost. Vidite da našoj mladima fali, fali snaga. Boje se, boje se, boje se, boje se. dakle, jakost. Jakost to znači ne bojim se siromaštva, ne bojim se ledine, ne bojim se rada, ne bojim se posuditi, ne bojim se, ne bojim se obećati, ne bojim se uraditi, ne bojim se gladovat, ne bojim se žrtvovat, ne bojim se rađat, ne bojim... Jakost, je, Josip, jakost. O, ozbiljnost. Malo sam o tome govorio. To znači, nema, gore urede kad kažeš za nekoga da je neozbiljan čovjek. Pa, pa ti si neozbiljan. Kad nekom lako kažeš pa nema ja ne znam dakle kad neko znaš kad neko se ponaša nošalantno lagano neopterećeno neobvezatno i tako dalje s s to znači dakle siromaštvo ali duhom Duhom. To znači siromašno duho. Ne moj, šta, šta mi znači 300 konja? Šta mi znači 500 metara? Šta mi znači 500 kila? Šta mi znači... Dakle, daj mi, gospode, da se uznam u tvoju, u tvoju, dakle, jer onaj ko je zahvalan i, dakle, zahvalnost i malo čini dovoljnim. I malo. Dosta, hvala ti, Bože, dosta. Daj da budu siromašni, da, da ne traže moram kuću, moram stan, moram auto, moram ovo, moram ono, tako dalje. Da se ne bojiš. Ne pojiš, dakle, snule, jer s Bogom nisi ti blan došao na pamet. I, istino ljubiv, nemoj, istina jedino Bog. Bog je istina. Pa ja vidjeli ste, ono, neko stavili su na ono predavanje mojim studentima, kad sam ja rekao da 2 plus 2 je jednako 4, to nije istina, to je točna informacija. Istina je za ono što se umire. A za 2 plus 2 neće niko, neće niko ni, ni šoljicu pomagati. Šta mi znači 2 plus 2 je 4? Čega, ničega. U ovom ja ali, dakle ali istina pogledaj za istinu su ljudi robo, robovali robijali glave na panj spuštali kao, kao što reko toma mor e, za istinu su ljudi sve svoje, svoju kraljevsku krunu skidali kao što je elizabeta budi ljubiv. i pe budi ponizan budi ponizan Dakle, budi, nemoj se uholiti i u imanju i nemoj, nemoj, se, nemoj se, dakle, sramotiti i u, dakle, uh, uh, uholiti u imanju i i, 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 bacati se u podnože u, u neimanju. I kad, kad, si ti jak i kad si ozbiljan i kad si siromašan duhom i kad si istina ljubav i kad si poniza, onda si jednako pravedan. Pravedan si čovjek, jesi jednako svet, Evo, i to bi mladim rekao. Molite se Josipu da vam dade ovi pet slova sa svoga imena. Ništa drugo. I nemojte se bojati. Čega? Koga? Da će Bog iz, one, iz, one, iz ono što sam spomenuo Ivana i njegova plečka, od 14. 17. I ne znam veli Luka, ne znam koji više ima danas. Ja valo, ne znam koji više ima. I sjetim se ćače da će nama Bog što je bilo onaj čas ruganje i smija i a danas vidim da je to bilo proročanstvo i, i, riječ jaka. Evo, brzo, idemo. Je li pogrešno podijeliti svoju sreću s ljudima, prijateljima? U ovom slučaju mislim na trudnoću i to je ranu trudnoću koja je u prva tri mjeseca po našim ljudima zabranjena objavljivati jer je rizična od spontanog pobača. Ipak je dijete o začeća život. Ona sreć, pa a, a, sreća se i stvara dijeljenjem. Pa ne može sreća živi sama. Sre, za sreću trebaju dvoje. Ne može čovjek sam biti sretan. Ne može. I e, samo onaj, je, dakle, jer riješ sreća dolazi od susreta. Susret, susreli smo se. Od toga je riješ sreća. Pa nema, ne može, dakle, ako se ja ne susretnem, šta mi znači, dobio si vale milijarda na, šta, ja sam to ist I pomalo, pomalo ako postoju. <laughs> <laughs> Možda Kaže, kako očistiti alkoholizam oca u obitelji svi pate? Molim vas Evo Ovako, ja, ja sam i direktan. Direktan. Ljudi, alkohol kad uđe, nemoguće ga istirati vanka. Ja u korizmi, i to je jedna od, od onih, ja ne pijem inače, uh, volim pelinkovac popit. I sad ima jednu bocu neotvorenu, pogledan je ovako dnevno. Ali to mi je djed moj naučio kad sam bio malen. Popije malo uh, jedan prst vina s vodom za ručak, a toga sam se odrekao sada i u korizmi. Uh, dakle, težak je put. Šta je kvaka? Od, šta znači alkoholčar može biti samo zaliječen? Šta znači zaliječen? E, zaliječen, e, zaliječen, znači kad, kad ti odlučiš neću više pit i gaziš po žeravi svoje odluke, to je žerava. Kao, dakle, kao bilo sve drugo kad se čovjek odriče. Ali ti gaziš sad, zamislite da je, ta, da je, to, taj put posud žeravom i ti gaziš recimo deset metara ili deset dana ili deset mjeseci ili deset godina, sve jedno je. Djavao iđe iza tebe i nosa polivaču. Iza tebe gasi žerao. Lako bi ja da je to da ja prođem deset metara a iza mene i dalje, a iza mene gori. Onda bi rekao šta ću se vraćati nazad isto mi mu da voliš naprijed. Ali ne. Ti se samo vratiš jedan milimetar nazad ili jednu čašicu, da, da ne kažem i opet, jer ti je lijepo na pepelu ladi. Nema, deset godina ideš i samo se centimetar vratiš već si na pepelu. Zato se kaže da je nemoguće, kad bi iza tebe ostala žerava, tada bi bio izliječen. Ali čitav život moraš paziti da se ni milimetar ne vratiš nazad. To znači ni jednu jedinu kapu. I zato može pomoć post. Evo, opet ću vam otkriti tajnu posta. Dakle, kruhom, Ponovo, čovjek se mora, ali ne možete vi to nekoga natjerat. Dakle, čitav svijet da ti kaže de, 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 ne i Bog sami i čitavo nebo bit će ne, dok čovjek sam sebi ne kaže, e moram. Odluka mora biti osobna. Ili je nema nikako. Nažalost, evo. Evo, ja bi, vale volio da, da ispričaš onaj vic o piljevini. Ako nije problem, nije. nekako vam se čini prigodan za ovu temu, razdete srca, ne Ja, dakle, ne, on tome, ja ne znam kako, kako, kako sam tebi taj već? Pa bi spri... ja. Bili smo na ručku, kad na smo ručku. Bile na ručku, mlada je misa bila, pa smo i mujo i piljevina, molim Dobro. te Pa zna, znate i mujo i piljevina. ne znaju, ne, o, znaju, piljevina. Ne, znaju, ne Dobro, došao mujo, došao mujo radi u pilani. I kaže ona, i govori on šefu, šefe, nešto bi te molio, Znaš, ono, pretresanje, na, ne možeš ništa iz Kaže, ni strika, ni peca, daska, ništa, nemamo, ni pijel. Kaže, ja mogu uzeti jednu karijolu piljevine, ja nešto malo imam, malo, malo bi ja to, meni treba, malo ću vrt, malo ću ovdje, malo ću nešto. Kao, nije problem, koliko ćeš tovar goni. I on, on rekao, ono me, na portiru, kaže, mojo, mojo će onaj, piljevine, goni kući, kaže, onaj, nemoj ga zaustavljati. nema problema, šefe, nema problema. I on jedan dan, kaže, ovaj, protra, drugi dan, kaže, opet on protra, treći, tako on desetak, petnaest dana gonio piljevinu i ovaj, i pita ga suljo, kaže, pa koji će ti djavo nika piljevina, U, šta, šta će tolika piljevina šakli Kaže onaj, pa, kaže onaj, kaže, pa treba mi, znaš, treba mi piljevina. I ona, jedno kon, nije mogao izdržati, pa rekao, kaže, ovaj, ne treba meni piljevina nego ja svaki put kradem kariolu. Tako da. je često, nažalost, da. tako ti je ne često i u društvu, znaš. Isto da. tako, evo. Isto tako i u, pro, i u ispovjedi, jer nekada bacite u piljevinu a one osnovne kariole često puta Nažalost, režim. da. da. Nažal, evo da. ovako, zapamtite jedno sad, je, sad je, vrijeme ispovjedi, danas sam ja čitav dan ispovjedao, zato molim vas, grijeh, ovo samo zapamtite. Grijeh ne voli grlo. Bez obzira da ja sam vidio, kad ti kažeš, vale, ono što sam jučer učinio, molim te, da grijeh mora izaći na usta, na tvoja usta. Natjerajte ga na usta. Nemojte se bojati. Ja 28 godina ispovijedam bo. Meni to ne zanima ali se svaki put divim kako nekad ljudi uspjevaju grijeh onakav kakav jest. I svaki put ako uzmete, ako uzmete da riječ, kad sam rekao riječ Bog, koja je jedina u sebi, nosi život u nama. I energiju i silu. I mi smo prikopčani na tu riječ. Sve je prikopčano. Čak u... zemlja se vrti, a, sunce grije, kiša pada. Pogledajte da zemlja, ako gledate dole zemlju, ona je pasivna, ona ovisi, ona gleda u nebo. Ona, ona da ne gleda u nebo, ona, ona, ona je bila pustina, ona bila ništa. Ništa. Jer od ozgar dolazi i svjetlost i toplina, od ozgar od dolazi i vlaga. Kiša pada. Sve je ozgar. Od Ljudi, daj shvatite to. Sve je ozgar. Od da bi bio život na zemlji. I Bog, nam, Bog, nam, da Bog nas uči, pogledaj malo gore. Pogledaj malo, ne boj se. Što ste borili glave dole? Neću te zapustiti, neću te zaboraviti. Ne boj se. Jer u tvoj život, u ruci je moje. Nemaš ga u svojoj ruci. Vi nemate ništa u svojim rukama. Nemate ni dana, ni časa, ni se Jednu sekundu ne možete uhvat tu ruku i zadržati. Ne možete ništa. Ako nemaš ono što je najmanje, zašto ste zabrinuti za ostalo? Ne boj se. I vidite, odmah nastupa zdravlje u čovjeku odmah nastupa zdravlje. Evo. I zato vas molim, kad dođete na ispovijed, evo, ja, ja sam se, ja sam se neki dan ispovijedio prije možda 3, 4 ili 4, pet dana. Ja, ja, nikad ne pravim od toga nikakvu dramu. E, dakle, uvijek sam se ispovjedao čak o svojih najboljih prijatelja koji s kojima se ja stalno i tako dalje. Ne bojim se ja ispovijed. Evo, ima još jedan. Evo, posljednje pitanje, kroz koju biblijsku knjigu vi mislite da Bog najglasnije progovara? Ha, šta znači kroz koju biblijsku knjigu? Sva je Biblija Bogom nadahnuta. Naravno, sva da ima, ima riječ. Ja, dakle, meni je drag, ja mogu reći dakle, meni je drag prorok Daniel. Meni su, meni, je drag, meni su dragi psalmi. Meni je drag sirah. Meni je draga njega, dakle, knjiga mudrosti, mudre izreke. A meni, je, meni je drag prorok Izaija. Da, dakle, da ne nabrajam dijelovi, pogotovo tamo, jer je Izaija doslovno evanđelist koji je živio 750 godina, pardon, od, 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 od prije Hristova rođenja, kaže, ono, kaže, evo, djevica će začeti radi sine, nadjenit će mu ime Emanuel, dakle, sam će vam Bog dati znak, ono, meni srce, kako si mogo, 700 godina prije toga, kaže, ne bijaša na njem ljepote, ni sjaj, da bi on prezren biješe odbačen od, od ljudi, čovjek boli, vičan patnjama, od svako lice otklanja, a on je naše bolesti ponio, naš, dok, dok, smo, mi držali, dakle, da ga Bog bije i ponižava, njegove nasrane i sjeliše, 740 godina, ili uzmi, uzmi David ko jer je iljadu godina, pa psalan 22. Bože moj, kaže, a, dakle, razdijeliše među se da haljine moje za, za odjeću, kaže, provodeše ruke moje i noge, sve kosti svoje prebrojice. Kuda je raspeće, gleda, ljudi, shvaćate to je iljadu godina. Kako neću? A da ne govorim evanđelja, knjige, ne znam koja je, koja je ispred, koja je naravna stvar, da Ivan, Ivan koji, i danas večera ja sam pročitao prolog, prije što pročitao sam prolog svetog Ivana i nekoliko poglavlja evanđelja po, po, po Ivanu. Evo. Hvala, Vale, baš ti hvala, kaže jedno pismo. Drugo, Veliki sam sovač, nažalost. Hvala ti na ovoj usporebi. Sutra idem na ispovijed. Bože blaj, Bože Sve Evo. Praise the Lord. Evo, da. ja ću, ja ću u petak, evo, u petak opet, opet ako, danas je srijeda, u petak opet za sve vas, onaj dan posta, Namijenit ću za sve vas koji ste bili ovdje, za vašu domu, za vašu obitelj, Sjetit ću se vas u krunici, svaki dan molim Krunicu, izdvojim vrijeme da se, da se mojoj majci, kraljici našoj mira i gospi velikoj, ako mogu samo brzinski kad sam ja nedavno ne držao, sad sam držao propovijed tu i čini mi se u Bože moj, u Drinovcima da sam ili ni, još nije spomenuo to zašto je gospa naša, zašto se njoj trebate moliti, zato što je mama. Kako znamo da je mama? Da sam ja rekao jednu priču kako je Bog testirao sve žene svijeta, sve, sve majke koje će biti koje jesu od vijeka, od početka do kraja, da izabere jednu, jedna, ne bilo ljubomore među njima. Onda je rekao, dakle, prva, prva točka koja će majka najviše digniti, dao svakoj dijete, rekao, sad ću vas testirat, kušat koja će biti moja mama. Ona rekao, ajde najprije da vidim koja majka najbolje zagrli svoje djete. Anđeli pošli, kaže, Bože sve jednako, sve majke jednako. Dobro, ništa, nula, nula i druga vježba, tri su vježbe. Druga vježba, kaže, koja će majka dignut najviše svoje dijete. Sve digle uzrak, propele se na prste. I Anđel gleda, kaže, Bože i tu sve jednake, nema. Kaže, Bog, držte djecu, dobro? Kaže, se držte, sad je treća i kad sad ćemo ovdje vidjeti koja će maj, koja će me roditi. I kaže, Bog udari dlanom od dlan, a njihove se ruke, u sekundi, djecu sekunde, kaže, morate uhvati, koja najprije uhvati svoje djete dok bude padalo, ta će me roditi. I dok su, kaže, udari djeca, sva djeca i svi majkama iz ruku poispadaše. I sve se sagješe, zgrabiše brže, bolje da im djete ne pane, samo se jedno rasklaka. Rasplaka se jedno dijete kaže, Bog, razmaknite se, razmakoše se, ostade jedna curica na sredini. Njezino palo. Kaže, šta bi, dijete moje, pita je Bog. Kaže, Bože, do mene bila susjeda Iva. Ja vidim da će njezino ispast, pa da ne pane njezino, ja joj ga uhvatim. I da nažalost, meni moje je ispalo. Ja ti ćeš me roditi. Ti možeš biti majka svakom. Ti možeš biti majka svakom. Malte se gospi, Ona je naša mama.